Izrada studije prometnog razvoja Karlovačke županije bliži se kraju. Ovaj evropski projekt, vrijedan više od 3 milijuna kuna, trebao bi postaviti temelje za razvoj prometne infrastrukture županije. Danas je održana završna konferencija ovog projekta. Od 2015. godine Karlovačka županija te razvojna agencija Karla u ulozi partnera proveli su razne aktivnosti u sklopu projekta, od kojih je najvažnije istaknuto i sveobuhvatno istraživanje stanja o prometnom sustavu Karlovačke županije. Istraživanje je bilo ključna polazišna točka za izradu kompleksnog prometnog modela županije, kao i alata za daljnje planiranje i testiranje novih projekata. Osobno smatram da je studija dobro odrađena jer su u nju bili uključeni od samog početka svi oni koji u prometnom smislu nešto znače, dakle od široke javnosti do poduzeća željezničkog, prometnog, cestovnog pa i svi ostalih drugih vidova prometa, uključujući i državna, županijska ili lokalna poduzeća. Cilj studije je svakako poboljšati prijevoz putnika na području županije, ali isto tako i cilj je poboljšati i sa ostalim županijama i ostalim državama u smislu integriranog prijevoza. Trenutno se provodi pilot projekt integriranog prijevoza od Bubnjaraca do Karlovca vlakom, a dalje autobusom. U studiji je predviđena i nabava novih prijevoznih sredstava, jer sa starim prijevoznim sredstvima ne može se ući u sustav integriranog prijevoza. Za vrijeme izrade studija bilo je određenih, po meni, opravdanih primjedaba da se više se koncentriralo na prijevoz putnika, manje na prijevoz robe. Svakako da je naša županija kao prometna županija ta kod koje prolaze prometni koridori i veliki teret, bilo to u željezničkom ili cestovnom prometu, i da tome izrađivači studije će poraditi i nadoraditi i taj dio. Županijska studija mora biti u skladu s nacionalnom. Ona je temelj za javljanje na projekte Europske unije za nabavu vozila, održavanje prometnica i slično. Važnost prometne studije Karlovačke županije je sigurno važna iz više aspekata, poglavito za povezivanje jedinica lokalne samouprave unutar županije, unutar Hrvatske i Europske unije. Isto tako i ona je temelj za svakoliki, a poglavito gospodarski razvoj naše županije. Cilj je napraviti prometnu infrastrukturu koja će odgovarati stvarnim potrebama građana i ostalih subjekata u smislu sigurnosti, mobilnosti i kvalitete.